Briga nas treba navesti na djelovanje, a ne na depresiju. Budite zadovoljni time što radite i pustite druge da govore o vama što žele. Ponekad se samo trebaš isključiti i uživati u svom društvu. Zapamti, briga ne uklanja sutrašnje probleme, već samo oduzima današnji mir. Kada bi svi ljudi znali šta jedni o drugima govore, na svijetu ne bi bilo ni četvorice prijatelja. Uvijek nastavi ići naprijed, ali nikad ne zaboravi odakle si došao. Ako nisi spreman učiti, niko ti ne može pomoći. Ako si odlučan da učiš, niko te ne može zaustaviti. Problem sa mnom je što plivam okeane za ljude koji ne bi ni prešli most za mene. 3 stvari se nikad ne vraćaju: vrijeme, riječ i prilika. Zato ne gubi vrijeme, biraj riječi mudro i ne propuštaj prilike. Lažni prijatelji nisu ništa drugačiji od sjena. Ostaju uz tebe u najsvjetlijim trenucima, ali nestaju u najmračnijim satima. Nauči voljeti bez uslova, pričati bez loših namjera, davati bez razloga i, najviše od svega, brinuti se za ljude bez ikakvih očekivanja. Sreća je novo bogatstvo, unutrašnji mir je novi uspjeh, a zdravlje je novo bogatstvo. Teška vremena nas uče da je naša otpornost jača nego što smo ikad zamišljali. U ljubavi nema pobjednika ni gubitnika, postoje samo oni koji su više povrijeđeni ili manje. Šuti ili neka tvoje riječi vrijede više od šutnje. Pravi muškarac nema šta skrivati, reći će ti istinu o svemu što želiš znati, jer zna da ćeš, ako je potpuno iskren, uvijek vjerovati u njega. Neki ljudi vide samo tvoje male greške, ali ne i veliki trud koji ulažeš. Izvini se kada si u krivu, ego ti nikada ne donosi ništa vrijedno, već samo oduzima. Studije su pokazale da nadareni ljudi često imaju loš rukopis jer njihov mozak radi brže od ruku.